dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem na dolasku i potpori mojoj obitelji. Na današnji dan, 8. ožujka 2016. godine, navršava se puna 21 godina od tragičnog nestanka moga oca, Vlade Šantića, generala HVO-a, visokog dužnosnika Hrvatske Republike Herceg Bosne i HDZ-a Bosne i Hercegovine. 21 godina agonije, strepnje i neizvjesnosti za moju majku, sestru i mene, cijelu našu obitelj. Do dana današnjeg ne zna se gdje su zemlji ostaci mog oca. Također službeno se ne zna tko je ubio mog oca, a nitko od počinitelja nije procesuiran. Zato isključivo držim odgovori generala armije Bosne i Hercegovine Atifa Dudakovića i Hamdiju Abdića Tigra, gospodare života i smrti te davne ratne 1995. godine u Bihačkom džepu. Moj otac je, gospodo, tog 8. ožujka ratne 1995. godine odveden bez suda i sudišta po zapovjedi generala Dudakovića i stožera HVO u Bihaću. Odveden je u motel Sedra pod prinudom i mučen, premlačivan do ranih jutarnjih sati, kada ga izmučenog i teško ranjenog prevoze u sjedište vojne policije armije BiH u Bihać. Tamo ti ratni zločinci nastavljaju svoj krvavi pir. Istoga jutra odvode u kuću punca jednoga od osumnjičenih i mučki ubijaju s 4 metka. Sve ostalo je povijest, a za nas obitelj Šanti surova svakodnevnica s kojom se borimo i liježemo svaki dan. Našeg oca nema, nemamo gdje zapaliti svijeću. Nismo kršćanci ga pokopali. Postavljamo upit. Gospodo iz FUP-a, tužiteljstva Bosne i Hercegovine i Županijskog suda u Bihaću, Dragane Lukaću, Gorane Salihoviću i Huzeine Huzeiroviću, što ste do sada učinili pored to tako debelog dosjeja materijalnih i fizičkih dokaza? Čemu tolika policijska i medijska farsa od istrage 2013. i 2014. godine, koja je rezultirala jednim velikim ništa? Niko od sedmorice prvo osumnjičenih nije priveden pred lice pravde, nego su je učinili samo gore, krivotvorili povijest i ratni zločin počinjen u završnici Domovinskog rata prekvalificirali u civilno ubojstvo. Žalosno, tragično po našu obitelj i za svaku osudu. Cilj današnjeg mirnog prosvjeda skupa ovdje u Mostaru, na Trgu hrvatskih velikana, kod spomenika hrvatskim braniteljima, jer se poslati jasnu poruku svekolikoj javnosti, institucijama Bosne i Hercegovine i susjedstva, a posebice tužiteljstvu Bosne i Hercegovine i institutu za nestale osobe u Bosni i Hercegovini, da preuzmu spis generala HVO-a Vlade Šantića i profesionalno, naglašavam, bez ikakvog uplitanja sa strane, odrade svoj dio posla. Moja obitelj želi samo istinu, smiraj, i da dostojanstveno pokopa zemlje ostatke našega supruga, oca koji je bio legenda Domovinskog rata i koji neizmjerno volio svoj dom i svoj hrvatski narod. Za te svetinje bio je spreman sve dati i nije se nikada štedio. Na koncu srca želim zahvaliti svim prijateljima, znanim i neznanim, koji su mi tijekom proteklog razdoblja meni i moje obitelji pružali potporu. Udruzi maloljetnih branitelja Domovinskog rata iz HNŽ-a, gospodinu Branku Matošinu i Antoniji Zeleniki, te svim ostalim udrugama stradalnika Domovinskog rata. Iskreno hvala i predstavnicima svih medija koji su prenijeli vapaj obitelji Šantić i informirali svekoliku javnost o ovom tragičnom i punu 21 godinu neriješenom ratnom zločinu.
pustite hitvu da prođe. Pustite po hitvu da prođe i onda staje. I transparentno vodi. Apić Jazavac, ne Tigar, i Atif Dudaković, njih dvojicu treba zatvoriti. To sam ja rekao i svi ostali. Bravo, slava! Divno, dostojanstveno. Bravo. Hoćemo istinu! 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 Zdrav vas bilo, 20 godina žive, uživaju u blagodatima svog života u Bihaću. 20 godina haraju, poslije rata 21 godina. Sram ih može biti. Gospodin Andija Adić Tigar i ličnost, naglašavam ličnost, tjedna dnevnika Avaz, gospodin Atif Dudaković. I gospodin kad govoriš o njima. Prosim, molim te, general Dudaković. Atif, zločinac! Atif, zločinac! Atif, zločinac! Atif, zločinac! Atif, zločinac! Atif, zločinac! To vas se gospoda nisu u stanju ni dostoji da izađe neko i tako i radi vjerovatno. Atif Dudaković garantirao je opet. Atif Dudaković neće je garantiralo Hrvatsku od 91. do 92. 8. mjeseca. Bio u 9. kninskom korpusu kada je prebačen u Bihać. Na zapovijed. Srpsku zapovijed. Iz 9. kninskog korpusa po narodu je došao u Bihać sa jednom vrećicom. Izašao kao najbogatiji čovjek grada Bihaća. Nek se Hrvatska televizija očituje što Klošara stavlja kao heroja Oluje. Tako. Ovo je sramota! Znači Atif Dudaković heroj Oluje. Ko njega stavlja na Hrvatsku televiziju? Par emisija, heroji grada Bihaća su bili ova dvojica, ne moj otac, sram ih može biti. Hrvatska nacionalna televizija. Hoćemo istinu, hoćemo istinu, hoćemo istinu, hoćemo istinu, hoćemo istinu, hoćemo istinu. Izađite vani! Ima, gledali su sad kroz prozor, čure, gledaju kroz prozor. Televizija za grla. Evo, vidiš i onda kaže, čure. Imate obraza gleda, sram vas bilo, pogledajte mene u oči, sram vas bilo. 20 godina skrivate dokaze, sram vas bilo. Obično ubojstvo ste okalcirali ovo. Ratni zločin je obično ubojstvo. Sram vas se stid može biti. Sakrili se kao miševi! Upe! Popovi! Ovo je sramota šta radi. A mi smo krivi jer mi zaokružujemo na biračkim mjestima. Jer nam to vode kad ima puno više govora nego nas. Hvala. Ljudi, ja vam se još jedno od srdačno zahvalio i rekao bi samo, s ovim procedom ne završava ova stvar, idemo dalje, duje! Idemo dalje, idemo do kraja, počnemo tijelo, sa
vas molim, mirno se raziđite, hvala vam što ste došli, što ste nas podržali, mene, moju obitelj, udrugu, hvala vam još jednog iz sveg srca. S nama je danas ovdje gospođa Jagoda Šantić, supruga pokojnog generala Šantića, gospodina Vlade. 21 godina se na današnji dan navršila od smrti vašeg supruga. Kao što smo čuli danas na ovom prosvjednom okupljanju, zločinci još nisu poznati, bar u javnosti, iako se s vremena na vrijeme špekuliralo s nekim imenima i danas ovdje neka imena prozvana. Što nam vi možete nakon 21 godinu od tog tragičnog događaja kazati? Nažalost, ne mogu ništa niti nadodati, niti odložiti. Znači, ono što se radilo prije 21 godinu, to je i danas. Nismo se pomaknuli svi mogu ništa. Ako se je nešto htjelo napraviti, nismo mogu napraviti stopirana i za koje ne radi institucije da radi svoj posao. Mi smo se ovdje danas kupili, tražimo odnosno stavije od toga, kada bi se nastavno zabranilo. Poslali smo poruku Hrvatskoj Republici i BiH, da se konačno riješi taj slučaj i još mnogo slučaje koji se trebaju riješiti. Ima li nekog odgovora s njihove strane u ovom posljednjem razdoblju? Nema nikakvog odgovora, ni upita, ni pitanja, nema ništa. Apsolutno nema ništa. Započeta je 2013. i 2014. godine, kad smo mislili da je to konačno riješeno, međutim stopirano je u 6. mjesecu. Od tada ništa, ali baš jednostavno ništa. Namjeravate li neke još dodatne korake poduzimati kako bi se napokon rasvijetlilo ubojstvo vašeg supruga? Ja sam pokrenula sve moguće korake koje sam trebala pokrenuti. Znači, od 95. godine pa do dana današnjeg. Duje je sad to sve skupa poduzeo, nismo dobili nikakav službeni odgovor sa jedne strane, znači niti od tužiteljstva BiH, niti od tužiteljstva Republike Hrvatske, niti od odgovornih osoba koji su nam trebali bilo kakve informacije, ulica nestala je. Ništa, apsolutno ništa. Samo se vodi u evidenciji kao nestala osoba od 95. godine. Ništa gospodo Šantić, hvala vam još jednom, svakako želimo da uskoro jednog dana se pronađu zemlju sa vašeg supruga i da čovjek bude sretan na dostojanstven način, a u biti da dobije jedan miran.